Zajednički život, ili kako ga neki nazivaju, suživot na ovim prostorima, postojao i prije Ahname, čije se vrijednosti 556 godina od njenog nastanka mogu različito tumačiti. Jer različite su okolnosti tada i danas. No nesporno je, kako je kazano, da su te 1463. godine sultan Mehmed II. El Fatih i Franđeo Zvizdović, oba vjerujući u Božije proviđenje, umjesto silom na brdu Milodraž, dijalogom i pruženom rukom potvrdili odlučnost nastavka zajedničkog življenja ovdje. E tu ideju Ahname prepisati. E, hajmo danas mi na svom vjerskom temelju, a koji nam je vrlo sličan, hajmo tu ugraditi zajedništvo. E sad, to bi bio duh Ahname. Jer samo će tako biti zajedničkog života na ovim prostorima, da ga i pored činjenice da to politika počesto nastoji osporiti ima, potvrđuje svakodnevni život, ali i brojni vjerski, kulturni i sportski događaj koje organiziraju muftijstvo Sarajevskoj samostanu u Fojnici, gdje se čuva ovaj vrijedni dokument i pred kojim će se u septembru otkriti spomenik Franđelu Zvizdoviću. Izgradnju spomenika financijski su podržali Fojničani svih konfesija. Cijelo ovo ljeto će biti u Fojnici, ljeto Ahname, i ne samo u Fojnici, nego ja se nadam u cijeloj Bosni i Hercegovini. Ahnama ide dalje i u duhu Ahname nastojat ćemo živjeti ovaj svoj život. Sve više u ovoj zemlji onih koji u zajedništvu vide bosansko-hercegovačku budućnost koja, što nas uči historija, moguća, kazao je predsjednik Međureligijskog vijeća Bosne i Hercegovine, ističući kako sa muslimanskim, katoličkim, pravoslavnim i jevrijskim vrijednostima trebamo ući u Evropsku uniju. To će biti jedan urnek i u Evropskoj uniji, da Evropska unija u posljednjih 20 godina ne liči na Evropsku uniju prije 50 godina. A sasvim sigurno za narednih 20 godina bit će potpuno drugačija. A to je multikulturalna i multireligijska zemlja po principu Bosne i Hercegovine. Nažalost, sve ovo čuli su rijetki, mnogi valjda umorni od čekanja sa svim svojim vrijednostima, vjerskim i nacionalnim, već su u Evropi. Na onima koji su ostali je da zajedničkim životom ili suživotom učine ovu zemlju boljom.